Kadeti košarkaškog kluba Slavonski Brod 1946, igrači rođeni 2000. godine i mlađi, koji su formirani ovog proljeća nakon što su se priključili školi košarke Brod i Tigrići, odigrali su u vrlo kratkom periodu 8 pripremnih utakmica. Tako su po dva puta na domaćem i gostujućem terenu bili bolji od Požege i Rekord tima iz Orijovca, dok su po jednom slavdali Strmac iz Nove Gadiške i u posljednjoj utakmici Vinkovce. Zabilježili su samo dva poraza i to sa 71-70 u Vinkovcima te od svojih starijih suigrača juniora s 80-76. Od prošlosezonskih kadeta ostali su samo Filip Blažević, Svanstoj Saljević i najmlađi među njima Sandro Rašić koji je 2001. godište. Pa u prvoj četvrtini nismo krenuli baš najbolje i onda ne znam, u drugoj četvrtini smo krenuli bolje igrati, krenuli smo i stizati i stigli smo i evo, 22 razlike je bilo na kraju. Kada ću biti 3 godine, navikao sam već na to da igram sa starima, nisam nikad igrao sa mlađima, ni sa svojim godištem, tako da. Pa Vinkovci su govorili da će on spojiti sa Vukovarom i Županjom, ali trener kaže da to nije moguće, pa ako se ne spoje, onda mi možemo tu biti prvi ili drugi. Pa da, mi smo došli prošle godine u 11. mjeseca, on su sad u 1.5. prešli kod nas, tako da smo malo uigrani kao tim. Šteta je što su kadeti Vinkovaca došli bez svoja dva važna igrača, Ivana Jukića i Ivana Panđe. Tako da nisu kadetima Slavonskog Broda 1946 mogli pružiti bolji i jači otpor. Da, pa nismo imali dva igrača, što je već rekao, to je jedan centar isto, dva centra i nismo mogli igrati s njima. Ovi nisu uigrani, puno grešaka smo imali tako, ni treninge još nismo do sad imali. Možemo osvojiti, imamo jako dobre igrače, samo da dolazimo na treninge i da vježbamo to svaki dan. I eto, valjda ćemo ići na Final Four. Na kraju su domaći slavili sa 74-52 u igri koja je bila vrlo dobra i dopadljiva s puno trke i borbenosti. Nakon prve četvrtine Vinkovčani su imali vodstvo od 19-16, da bi domaći u drugoj četvrtini sve to okrenuli u svoju korist, te se na polovrijeme otišlo sa 40-27 za Brođane. U istom ritmu su kadeti trenera Rimca nastavili i u trećoj četvrtini, nakon koje su imali 61-37, a tu su razliku do kraja i sačuvali. U domaćem sastavu su se istaknuli centri Matko Jagar, Mihael Rajić i Ivan Klajić, te prošlogodišnji kadeti Sandro Rašić i Filip Blažević, te od mlađih Marko Kremer, a pogotovo u obrani Josip Matić. Dobra je jako dvorana i sad smo pokazali da možemo da igramo dobro, da ako je pravi teren i ako se koncentriramo dole. Svi se znamo od još dok smo bili mlađi i cilj ove ekipe u novoj sezoni bit će odlazak na završnicu. Isti smo, podjednaki smo igrači, ali možda smo mi bolji zato što su oni navikli na svoj teren. Prema očekivanju, u sastavu kadeta Vinkovaca u izostanku Jukića najbolji dojam ostavio je Vito Minac. Međutim, on nije mogao sam protiv vrlo dobre ekipe trenera Rimca. Biće napeto, mislim da smo mi obje odlične ekipe i da imamo najviše potencijala za pobijediti u našoj ligi. Danas je Brod pobijedio, nama su falila dva ključna igrača, tako da svakako mislim da će biti napeto u ligi i da eto, neka bolje pobjedi. Prema prognozama, u novoj sezoni Lige Slavonije i Baranje za kadete, igrače rođene 2000. godine i mlađe, Brođani i Vinkovčani vodit će borbu za naslovom prvaka i odlaskom na polu završnicu prvenstva Hrvatske. Njima bi planove mogli pomutiti vrijednosnice Osijek i Osječki Sokol, koji u ovom godištu također imaju jako dobre kadete.